izjavu vukovarskog gradonačelnika Ivana Penave koji je rekao da oni koji ne poštuju HOS ne moraju ni dolaziti na mimo. Ivan Penava si je zamislio da je on Vukovar i da mi koji se idemo pokloniti žrtvama, koji idemo komemorirati sjećanje na jedan strašan zločin, idemo tamo zbog njega. E pa Penava ne idemo. Ne idemo, nismo išli do sada, niti ćemo ići u budućnost. To da si onda pušta politizirati taj dan je ispod svake razine. Dakle, mi na hrvatskoj političkoj sceni od nekih kolega, ako ih uopće kolegama mogu nazvati sa desne strane političkog spektra, svakog dana čujemo nešto novo. Ali ja sam bio uvjeren da smo sa politiziranjem 18.11. završili. Bio sam uvjeren. Međutim, očito je da nismo. Dakle, u Vukovar ne idemo ni zbog Penave, niti zbog bilo kog drugog političara. Idemo zato što se tamo dogodio strašan zločin kojeg je moja dužnost i prema sebi, ali i prema žrtvama tamo obilježiti. I nikakav Penava na tome neće i ne može spriječiti.